Matematika 2, otvorite našu web stranicu, pa matematika 2 i onda kvadratna jednadžba, jel? Detaljno rješeni svi zadaci po školskoj zbirci Dakić-Elezović, matematika 2, kvadratna jednadžba. Dakle, ovdje vam je zbirka potpuno rješenih zadataka. Ova zbirka se može nabaviti tako da se učlanite u naš program poduke i online poduke. Cijena je 75 kuna plus poštarina. Naravno, nemra je za kupiti u knjižarama. Može se samo nabaviti ako se dođe u naš centar za poduku. Evo, u stvari, učlanite se u našu poduku i online poduku i to je to. Ovdje su vam rješeni zadaci poglavlje 2.2, ono su bili svi 2.1. Idemo sad da vidimo kako smo to riješili. To je jedan od načina, ima drugih. Ako se učlanite u ovu našu, ako kupite naše online instrukcije, imate pristup svim našim video instrukcijama i možete tražiti stalno konsultacije sa nama i našim instruktorima. To je to, to je jedno desetak puta jeftinije nego klasične instrukcije, a u stvari cijeli dan je dostupno, možete učiti raditi kad hoćete. Sad ćemo napraviti pauzu i preskočit ćemo na 20. stranicu, poglavlje 2.3. Ovdje na početku poglavlja su vam dani primjeri. Imate i na našoj web stranici video. Da vidimo, znači kad otvorimo kvadratnu jednadžbu, ovdje desno su vam video instrukcije poredane po redu koje prate gradivo zbirke. Ovdje su vam riješeni ovi zadaci. Dakle, ako vam treba neki od ovih, zaustavite video, dignite rezoluciju na HD, sve je čitko, jel? Dakle, ovdje imamo običnu kvadratnu jednadžbu, odrediti ili potpunu kvadratnu jednadžbu, odrediti koeficijente i primijeniti formulu. Da vidimo tu negdje kad se pojavi kompleksni broj. Nema. Ima, evo ga ovdje, recimo, pod korijenom je minus 12, znači d nam je manje od 0, diskriminanta je manje od 0, rješenja su konjugirano kompleksnim brojevima. Evo, to je tu. Idemo dalje. Skočimo opet dalje. Poglavlje 2.4. Naravno, preskočili smo nešto, ne morate dobiti baš sve zadatke. Ali u zbirci su svi. Ako kupite od nas online instrukcije, to je zbirku, imate potpunu garanciju, dakle možete postavljati dodatna pitanja, tražiti upute koliko god vam volja. Na raspolaganju vam stoje naši instruktori koji imaju preko 25 do 30 godina iskustva u pripremi đaka za školu, za prijemne ispite, za popravne ispite, za ispite u školi i tako dalje, za državnu maturu. Evo ovdje je šesti zadatak, poglavlje 2.4. Preskočili smo u 2.5 diskriminanta kvadratne jednadžbe. Dakle, ako je d veće od nule, rješenja su različiti realni brojevi, d je jednak nuli, imamo dvostruko realno rješenje. Ako nam je d ili diskriminanta manje od nule, onda su rješenja konjugirano kompleksni brojevi. I ovo četvrto je, ako nam kaže u zadatku rješenja su realni brojevi, ne znamo da li su veći ili da li su isti ili različiti, onda pišemo d veće jednako od nule. Tu imate par primjera. I onda idemo delat u zadatke. To je to. Dakle, ako vam treba neki od ovih, zaustaviti video, podignut rezoluciju na HD. To je to. Ovdje ćemo izvrtiti hrpu zadataka. Cijela ova zbirka rješenja za kvadratne jednadžbe ima 177 stranica. Daleko najviše i objašnjavanja i rješavanja od bilo kojih pokušaja u Hrvatskoj u zadnjih 20 godina. Ovo smo mi napisali prije 10-15 godina, oni samo mijenjaju poredak, pomalo i zamijene koji zadatak, to je to. Dakle, poglavlje 2.6, vjetove formule. Ovdje imamo primjer. Primjeri. I krećemo sa zadacima. Ovi su vam najbolnija točka. Dakle, ovo je treći kad imamo x1 na kvadrat plus x2. Snimio sam vam zasebne video kako to raditi.
Dakle, ovo je uvijek isto x1 na treću plus x2 na treću ili zbroj kubova rješenja kvadratne jednadžbe je, onda morate ovak rastaviti, to je uvijek isto. I ovdje na četvrtu, dakle ovo vam je jako bitno. To je to, kompletno sve ostala rješenja možete dobiti u štampanom obliku, javite mi se na mail ili putem telefona. Imate kontakte na našoj web stranici, dakle odete na web stranicu, vratite se na početnu stranicu i ovdje gore kontakt, telefoni, mailovi i to je to. Na prvi kontaktirajte ili zovite nas na ove telefone. To je to od mene za kvadratne jednadžbe.